Isprekidani post je daleko najzdraviji režim prehrane na svijetu, ja sam na njemu sigurno 10 godina i na ovaj način sam pomogao tisućama osoba diljem svijeta. U današnjem emisiji ću vam govoriti zašto je isprekidani post i kako isprekidani post može vama uništiti masne naslage, što veliki broj vas itekako želi, i dati ću vam nekoliko jako bitnih savjeta kako putem isprekidanog posta uništavamo masno tkivo, specijalno nakupljeno masno tkivo oko trbuha ili kukova ili nogu, ali generalno u našemu tijelu. Ono što možemo reći, povremeni post postao je jedan od najpopularnijih načina za mršavljenje, jer ne uključuje striktne dijete, nego fokus stavlja na vrijeme kada jedemo, a ne samo ono što jedemo. Ipak, da bi bio učinkovit, važno je znati kako ga ispravno primijeniti. Ako vam je cilj izgubiti tvrdokodnu masnoću na trbuhu, ovi savjeti će vam pomoći da postignete brze, vidljive rezultate mršavljenja vašeg organizma. 70% odraslih osoba danas ima prekomjernu tjelesnu težinu. Skoro 30% osoba modernog zapadnog načina života ima nešto što se naziva morbidna debljina. To znači da imate 30, 40, 50, 60 kila više od normale. Zato vam je isprekidani post izvanredno bitan. Moja prva preporuka, da bi brzo, sigurno, kvalitetno mršavljeli nakon faze posta, koji vam je trajao recimo 16 sati u 24 sata, onaj prvi obrok koji jedete, nemojte se prejedati. To što ste vi bili na postu 16-18 sati nije razlog da vi uzmete i da značajno počnete konzumirati hranu prvi obroka dnevno. A dakle, ako pojedete puno hrane i specijalno loše hrane, poništit ćete sve utjecaje posta koje ste imali u 16, 18, 20 sati posta dnevno. Zato ću vam preporučiti, jedite umjereno, naravno obroke koje jedete tokom dana, i stavite fokus specijalno na zdravim masnoćama, na nečemu što se nazivaju povrće, voće, orašasti plodovi i cjelovite žitarice. I još u to sve možete iskombinirati nešto što se nazivaju čisti proteini, kao što će biti recimo piletina, puretina, može čak biti svinjetina ili janjetina, ali mora biti organskog tipa. Ali primarno vam preporučujem, ukoliko želite smršaviti, jedite najviše povrća, a onda umjereno voća, proteina, orašasti plodova, sjemenki i zdravih masnoća, i to će vam značajno pomoći. Moja druga preporuka će biti, držite se jednostavnog rasporeda i pronađite ritam koji možete održavati. Dosljednost je važnija od savršenstva. Jedan od najpraktičnijih rasporeda za početnike je metoda 16-8. 16 sati posta i 8 sati kada jedete. Na primjer od 12 do 8 navečer. Nema potrebe za ekstremnim režimima ako vam tijelo ne odgovara. Ključ je pronaći post koji vam se uklapa u dnevnu rutinu bez da osjećate stalan stres, glad ili slično. Zato je isprekidani post fenomenalan. Najjednostavnija verzija je 16-satni post, u 8 sati idete 2 obroka. Kada to prođete nakon nekoliko tjedana ili nekoliko mjeseci, možete čak se prebacivati na puno duži post od 18, 20, čak i 24 sata dnevno. Ja vam recimo, moji dragi gledatelji, najčešće u 7 dana tijekom jednog tjedna jedem u 3 dana 1 obrok dnevno i u ostala 3 do 4 dana pojedem 2 obroka. I želim biti u postu što je dulje moguće. Međutim, za početnike taj 16-8-satni post je najjednostavnija verzija, i ukoliko želite smršavjeti, vi morate ovo prakticirati redovito kao cijelo životni način prehrane. Moja treća preporuka će biti vježbajte redovito, a posebno trening snage. Tjelesna aktivnost, posebice trening s utezima ili vježbe snage, ubrzavaju gubitak masnoće i sprečavaju gubitak mišićne mase. Gubitak mišića usporava metabolizam. Dok više mišićne mase znači više potrošenih kalorija, čak i u mirovanju. Ako možete, povremeno vježbajte u stanju posta, i to je fenomenalna situacija. Ja kada vježbam tokom jednog dana, ja vam vježbam uvijek u ranim jutarnjim satima, jer praktično nikada ne doručkujem, jer već kada sam u ranim jutarnjim satima, već sam 16-18 satnom postu, i onaj dio kada vježbam u ranim jutarnjim satima je fenomenalan za moje zdravlje. A isto tako je fenomenalan za gubitak samih masnoće na našem tijelu. Zato će moja biti preporuka, uz sve ovo redovito vježbajte i vidjet ćete kako se salo topi sa vašeg organizma. Moja četvrta preporuka će: pijte puno vode i izbjegavajte tekuće kalorije. Tijekom posta i izvan njega važno je ostati hidratiziran, jer žeđ može ponekad biti pogrešno protumačena kao glad.
Voda, biljni čajevi, crna kava bez šećera dopušteni su za vrijeme posta. Također izbjegavajte pića sa kalorijama, sokove, energetske napitke, alkohol i zaslađene kave. Takva pića ne zasite, a značajno povećavaju kalorijski odnos i remete razinu šećera u krvi. Ovo izbjegavate, pijete prije svega puno vode, smijete čajeva, crne kave, super situacija. To će vam pomoći u gubljenju masnih naslaga i moja zadnja preporuka što bi trebali raditi na isprekidanom postu biti će, moji dragi gledatelji, morate redovito spavati. Svi vi koji nemate uravnoteženi san. A što to znači? Minimalno 6, 7, 8, 9 sati dubokog noćnog sna će pomoći da gubite masne naslage. Ukoliko imate nesanicu, isprekidani san, još kad u sve to dodate lošu prehranu, konzumiranje velike količine lijekova, vi jednostavno ne možete nikada smršavjeti. To su ovo moje preporuke koje su ključne za gubitak masnih naslaga na isprekidanom postu. Povremeni post može biti učinkovit za gubitak masnoće na trbuhu, ali samo ako ga kombinirate sa pametnim životnim navikama. Fokus na kvalitetnu prehranu, tjelesnu aktivnost, dobar san i kontrolu stresa je ključ uspjeha. Najbolji rezultati dolaze kada prestanete gledati na post kao kratkoročnu dijetu, a počnete shvaćati post kao stil života. I to neće biti nešto nevjerojatno bitno za vaše naravno zdravlje. I da ću vam preporučiti, moji dragi gledatelji, ja sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Prva knjiga koju sam napisao naziva se Isprekidani post, tajna zdravlja i ljubovišća. To je ova knjiga ovdje, moji dragi gledatelji, i u ovoj knjizi na nekih 200 stranica imate sve informacije koje trebate znati o isprekidanom postu. Ovaj dio danas što smo pričali o mršavljenju je fenomenalan na samom isprekidanom postu. I naravno sam autor još druge 2 knjige koje se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi i drugi dio. Ove 2 knjige su vam knjige koje su vam vezane za najbolje prirodne lijekove na svijetu. U ovih nekakvih 600-tinjak stranica imate nevjerojatan broj savjeta kako ćete ostati zdravi, funkcionalni uz zdrav način života i prirodne lijekove. Ove 3 knjige, moji dragi gledatelji, imate dole kupiti ispod video zapisa na internetskoj stranici mariolab.hr. Ove knjige su već sad veliki svjetski bestseller, u prodaji su zadnjih godinu i nešto dana i šaljemo ih apsolutno u cijeli svijet. Svi vi koji želite značajno poboljšati svoje zdravlje, želite prakticirati pravilnu prehranu, dolje ispod video zapisa mariolab.hr, naručite knjige, šaljemo ih apsolutno u cijeli svijet. Još puno više informacija o isprekidanom postu. Molim vas, pogledajte u ovom video zapisu pored mene. Ovaj video zapis vam pokazuje o mnogo drugih zdravstvenih blagodati, osim gubljenja masnih naslaga, redovito prakticirajući sami isprekidani post.